Ja ću ići redom, ne po važnosti ono što je možda vama uvjetno rečeno najzanimljivije, nego naprosto ću pratiti tije promjena koje su se dogodile, odnosno koje smo predložili. Usput samo još da kažem, uistinu moji suradnici u Nacionalnom centru za vanjsko vrednovanje, neki od njih koji su praktično od prve državne mature, a neki od njih koji imaju, dakle, u ovom provedbenom smislu iskustva u nekoliko posljednjih godina, bili su svojevrsno povjerenstvo. U ovom slučaju povjerenstvo nije bilo da ne napravi nešto korisno, nego upravo, dakle, da akceptira svojim iskustvom sve ono što mislimo da treba promijeniti. Nakon toga upravno vijeće je dalo jednoglasnu potporu, dakle, prijedlogu koje smo uputili našem ministarstvu. Uzgred treba spomenuti da u tom upravnom vijeću, dakle, u sve one koje jesu iskustveno, imamo i dvoje članova upravnog vijeća koji su višegodišnji ravnatelji srednjih škola. Dakle, jednostavno htjeli smo akceptirati sva iskustva i moguća zapažanja iz različitih diskursa što treba promijeniti. Ono što nalaže promjena koja je najavljena već u zadnjih godinu i pol kao promjena, a objavom ispitnih kataloga na mrežnim stranicama Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje od 6. ožujka ove godine, dakle, na maturi 2023. po prvi put ćemo nakon 13 godina imati jedinstven ispit iz hrvatskog jezika, tako da u pravilniku više, dakle, u onim predmetima za koje se izričito navodi da se ispiti polažu na dvije razine, ostaje matematika, strani jezik i latinski. Latinski zato što prema pravilniku još od ranije učenici klasičnih gimnazija mogu polagati i latinski na dvije razine. Maturi, odnosno B razina, ali u jezicima, dakle, kompetencije A, B razine su obrnute, pa je zbunjivalo i naprosto držimo da je nepotrebno ostaviti i ovu drugu varijantu, nego u buduće, dakle, pravilnik će biti vrlo jasno, dakle, polaganje državne mature na osnovnoj i višoj razini. Isto tako, evo, ne zato što sam ja geograf, shvatili smo u stvari da se državna matura ne događa niti u ljetnom, niti u jesenskom roku, jer počinje 31. svibnja, a posljednji ispiti su 27. lipnja, tako da smo ljetni rok u buduće u pravilniku nazvali kao prvi rok, a jesenski rok, konkretno ove sljedeće godine, počinje 16. kolovoza, završava 2. rujna, dakle, u cijelosti u ljetno vrijeme. Nije bitno, ali čisto normotehnički, dakle, da to svedemo u normativi nekakve logike. Isto tako, definirali smo da u izvanrednim situacijama mjesto pisanja državne mature određuje centar. Naime, ove godine smo imali u nekoliko navrata da su pristupnici pisali državnu maturu izvan svojih matičnih srednjih škola ili izvan ispitnih centara, pa smo tako imali jednu pristupnicu koja je polagala državnu maturu u veleposlanstvu Mađarske, zato što je u to vrijeme imala svjetsko prvenstvo u plivanju, a imali smo jednog pristupnika koji je bio jako zanimljiv javnosti, a to je jedan od onih koji je bio privremeno u istražnom zatvoru u Remetincu, ali kao maturantu smo mu omogućili, naravno, i dalje neće otkriti ovoje mjesto na koje bi polagao, a mi smo naravno kao centar to vrlo jasno definirali i nadam se da se takvi slučaj više neće događati, ali evo, ovo su dva primjera koje smo pokazali da doista pokušavamo biti fleksibilni, naravno, pritom ako ne želimo nikoga oštiti, a ne želimo, kao što smo i sportašima koji se u tim ljetnim mjesecima te kategorije, najčešće juniorske, nađe na pripremama izvan svojih domicilnih škola, omogućimo da to polažu u srednjim školama tamo gdje se pripreme događaju. Pa je tako bilo i u Varaždinu, i u Čakovcu, u Slavonskom Brodu, jer su bili u tom dijelu Hrvatske na pripremama. Ispitava ispit ako je učenik na ispitu otkrio identitet imenom i prezimenom ili na neki drugi način. Ali zabrana ne nestaje. Objasnit ću na koji način. Dakle, i dalje u uputama bit će vrlo jasno precizirano da vi učenicima naloženo da se ne potpisuju puni imenom i prezimenom. Isto će to biti i na ispitnom listu kao što je to bilo i do sada. Međutim, odredbu kao sankciju zbog toga smo brisali iz pravilnika i više se, ukoliko naravno nakon javnog savjetovanja prođe taj prijedlog i ukoliko u konačnici ministarstvo to prihvati, dakle, riješit ćemo to na sljedeći način. Dakle, tijekom
ocjenjivač postupka. Nastavnici će dobiti vrlo jasne upute, kao što to činimo inače svih godina za svaki određeni predmet, uputu po kojem onaj ocjenjivač koji dobije ispit, koji je potpisan punim imenom i prezimenom, ili je na neki drugi način otkriven identitet u smislu mail adrese ili slično, taj ocjenjivač ispit vraća. Službe koje kontroliraju, dakle, prilikom ocjenjivanja, izdavanja i povrata ispita, naljepuju naljepnicu na ime i prezime i ispit se daje drugom ocjenjivaču. Time smo, dakle, zaštitili ono što je temeljno u državnoj maturi, dakle, i dalje skriveni identitet, da ocjenjivač naprosto ne dođe u iskušenje eventualnog poznavanja učenika, čime bi mogla biti dovedena u pitanje objektivnost ocjenjivanja.